Ovdje u stanišići mi imaju konje. Ja sam ranije išla baš često na jahanje, meni je ovo fenomenalno. Mnogo su lepi. Vidite što je ovdje lepo. Da tamo oni labu dovijeli. Aha. Meni je raj na zemlji. Vidite koliko je životinjica ovdje svima. Znači, preslatko. Vidi ga što je lepo. Pa lepotanu, gdje si? Ovdje je mnogo lepo. Vi u Ladovinu, pametno. Vidite ovdje što je lepo, ljudi. Milina Božja. Znači, ja mislim da ću cijel dana šetam koliko mi bude dozvolilo ovaj da mogu. Ali vas, ja pored onih konja, ovo mi je preslatko. Sad smo seli malo na klupicu da odmorim. Hrabro, šetam uvoda. Ovaj, baš je lepo. Ovdje možete se voziti brodićem, to je čamcem. Mada ne bi se usudila. Evo ga moj tatko. Ja, baš je fino. Ovdje ima i crkvica, vidiš što je lijepa. Prekrasno. Mnogo je lijepo. Baš, baš lijepo. Svaka čast. Preslatko. Vidite ove raje, ljudi, pogledajte što su lijepi. Znači, ovdje je Vidite kako je ovdje lepo, ovdje stvarno treba doći. Milina Božja. Gde? O Bože, ima neki pas ovdje, da ga vidimo. Kuca ide da pije vode, joj greot. Gledaj, samo da ne upadne. Šeta on, joj tata vidi kako šeta. Vuda i pije vodu, mukica. Joj, ljubavi. Nemoj da upadneš u vodu, ljube. Joj, bebo. Miš mali. Vidi ga. Nakva se si šapice, sad piški. To piškiš? Jaj, moje životinke. Evo ga moj tatko. Ovdje mi kuca. Nije htio da se druži s nama. A njemu lepo ovdje, svi ga vjerojatno hrane. Bili su i neke mace, moj tata odmah mac. On je njegove mačke čovjeka. Vidi što je lep. Znači, prelep je. Duša. Ovdje je mnogo lijepo, ljudi. Vidite ga. Ja. Koliki je čovjek. Sad kad bi krenuo na mene, bi pobjegla. Naravno, kako bi mogli, a da ne prođu ćevapi. Ćevapi, tata ide mučkalicu. I to je to. Večera za večeras. Evo nas na doručku. Vidite što je lijepo ovdje. Pogledajte kako lijepo. Ovdje oko ovog ima švedski stol. Evo, doručak. Samo nešto kafa im neće, tako da kafu nećemo popiti, nažalost. Šta se radi? Evo sad vam snimam na blizu što je bilo ovdje kafa koja nije funkcionisala, nažalost. Imate svašta ovdje za doručak. Čekajte. Baš svašta. Ovdje imate jaja, ajde sad da ne otvorim. Ja na 101 način. Ovdje imate vješlice. I to je to. I ovdje pozadje bili su i sokovi. I to je to. Sad se vraćamo ka ovaj sobi. Da se spakujemo i da krenemo. Da mu snimim još ovaj deo malo do tamo. Ja ovdje imam moje labudove. Čekajte ljudi, vidi što su slatki. Vidite ih, pa prelepi su. Pa gdje ste lepotani? Pa ćao. Vidi što ste lepi. Vidi kakvi su. Jo Bože. Joj vidi. Bebe. Pa lepotani, pa gdje ste? Jao što ste lepi. Ja vidi.
I mačaka, ima koliko hoćete ovdje. Mi smo malo prekumacili. Dobro jutro. Još je lijepo. Jana, eno je mace. Ljubavi, pa gdje si? Vidi, ide na drvo, vidiš što je slatka. Cicika, gdje si? Ili što je radosna? Vici, gdje si? Ovog što kulira ovdje. Hladno mu je za vodu. I Micih. Micika je tu. Hrane mac. Hrane mac. Vidi ga što je lijepo. Nešto priča. Pričam ja nešto. Imaju ogroman parking. Znači, bukvalno 500 ljudi mogu da dođu s kolima. Ovo je moj tatko. E, sada idemo opet kao hotelu da uzmemo stvari, da regulišemo račun. Ovdje ima 3 hotela, mi smo u Leonidi, to je spa centar. Ima je bazen, svašta nešto, masaže, saune, svašta bukvalno. Tako da, evo ovdje smo parkirali. Naš Beliša. Šta ti sad treba? Šta je bilo? Aha, dobro, kasnije ćemo. Pođeš ti? Vidite što je lijepo ovdje. Evo, tamo je naš hotel. U, baš je hladno jutro sve, nisam nijaknu ponula. Sve mi to na nekoj prsluk. Tamo sjede kao onom zološkom vrtu. Dragi moji, ovo je soba, dakle, kupatilo. Ovdje su 3 kreveta. Ogledalo, TV, moj tata. Eto, ja sam dobila veliki krevet, a tata je spavao tamo. Tako da, eto.